dan, poštovani gledaoci, nalazimo se ispred stadiona Marakana gde će za nešto manje od pola sata početi večiti derbi između Zagrebačkog Dinama i Beogradske Crvene Zvezde. Istine Tardelije! Koji vam je kurac, kujiš! Pa nismo se između sebe došli tuć! Kujiš! Naravno, od svakog derbija puno očekujemo kao i od ovoga. Dobru utakmicu, 3 boda i naravno nekome da polovimo piču. Glavi! Stavi pravu stvar na pravo mjesto! Žuti, kaj je? Si spreman? Spreman. Dečki, akcija. Jel ti mogu ja kak pomoć? Da, možete mi dati izjavu za Beogradsku televiziju. Možete vi meni da date, recimo, pičke? Najebali smo. Hoćeš da pevaš ili da te karam? Sad možete da širite bratstvo i jedinstvo. Evo. Koga karate, njega ili on tebe, a? Imao sam šanse. Fakat jesi. Maš dečka? Izvoli. Šta studirate? Filozofiju. A divno, kujiš, divno. Ruki u vis, mamicu vam jebem! Stavi pravu stvar. Stavi pravu stvar. Ako ovakva staviš, jedan zamušći Dinamo kupil mamu ti jebe. Da znaš da budem, da malo reda uvedem. Ti buš reda uvedem. Jel' tako na svakom gostovanju?